nije show, ako ništa drugo, ako na neki konkretan potres? Ne, show je za hrvatske potrebe i za hrvatski narod i nažalost u ovih 30 godina se vidi da hrvatski narod taj show koji oni prodaju pred kamerama i koji glume neke dobrotvore, nažalost nasjedne svaki put pred izbore sa par floskula, sa par nekih prigodnih riječi koje ljude voli čut i na kraju ne izađe 60% ljudi na izbore i oni sa 15-17% preuzmu vlast i radi što god hoće u Republici Hrvatskoj. Pa evo sad sam rekao najbolji primjer, zašto ne bi sad ova dva mjeseca radio Hrvatski sabor, pa jel nemamo tolike probleme od, kažem, preustroja cijele države, imamo 555 općina, pa jel ne bi bilo da kažem, ajmo sad napraviti reformu u svemu, od lokalnih jedinica, pa do županija, pa do, kažem, ministarstva zdravstva, do ministarstva poljoprivrede, da imamo neki plan. Mi živimo od turističke sezone do turističke sezone. Nama će sad biti dobro i zato oni mogu pustiti dva mjeseca na raspust, milion turista je u Hrvatskoj i bit će ih vjerovatno do 1.9. do 15.9. će ih biti, novci dolaze u državni proračun, izgurat će se do 11. 12. mjeseca, oni nemaju plan za 6 mjeseci, a ne da imaju plan za 6 godina, za 20 godina, za 40 godina, što bi ozbiljna država trebala imati planove u svim područjima od energetike, poljoprivrede, oružanih snaga. Vidjeli smo kada je pao dron, danima je bilo ovdje medijski praćeno što će Hrvatska napraviti, prošlo je od toga, zaboravilo se, ko sad spominje što Hrvatska radi, Hrvatska vojska, ili ima preustroj, koji je njezin plan u roku 2 godine, 5 godina, 10 godina, koje će naoružanje uzeti, kako, hoće li biti obuka za mlade dečke, hoće se vratiti obuka pa makar mjesec dana. Pričalo se onda kad je to bilo aktualno, sada je to polako postalo 10. vijest iz Ukrajine, više niko ništa ne pita. A to nije dobro za državu. To nije dobro za državu.